Prostrano, poganovo, polje i na njemu brojna grla u večernjoj ispaši. Trojica prijatelja, Dragan Kokorić, Luka Krunić i Darko Peters, donili su im prihranu te su u redovnom obilasku kojeg praktikuju, jer je stoka po cijeli dan sama u paši. Pa grla su tu, negdje možemo reći, od 15.3. 1.4. do 1.12. tako što, jel, neki duže, neki manje. Ali imaju u to razdoblje godišnje, jel, imaju sve što im je potrebno. Ali vidi se, jel, u kakvoj su kondiciji. O kojoj se brojnosti radi na ovoj površini? Pa na ovoj površini nekih 300 grla konja i nekih 200 krava goveda. Koja je pasmina goveda? Goveda su simentalac, šarole, križani, jel. To, najviše toga ima. Može se živjeti, ali ne sa jednom, dva konja. Nek sa 30-40 komada konja ili krava. Treba se raditi, da se živjeti. Evo, čega ste vi više miljenik, posavca ili hladnokrvnjaka i šta birate kad kupujete? Pa gledajte, to je sve ista krv, jedno su raspodijeljeni. Hladnokrvnjaci su veći, a posavci su manji. Hladnokrvnjaci su križani sa Poljakom, Belgijancom i tako. Ali ja više volim veće konje, hladnokrvnjake. Ali imam posavce, ali gledat ću da se prebacim na hladnokrvnjake. Stočarstvo je ovdje unosan posao jer je sistem posticaja redovan, kažu nam ovi veseli ljudi koji su ostali živjeti na selu sa vjerom u bolje sutra. Pa živje se može, ali je to jako težak život. Nije nam lako, moramo puno ulagati, teško nam je, ko ne ulaže ništa od tog nema i bez puno novaca u ulogu nema ništa. I naše je gospodarstvo, ima 150 konja i stotinja goveda i nama je jako teško, ali živimo, ali jako teško živimo. Najbitnija stavka kod ovog vida stočarstva je ishrana koju u paši ima u izobilju. Konfiguracija samog terena je odlična budući da ima i hladovine što je prijeko potrebna u vrelim ljetnim danima. Zastupljene su pasmine hrvatski hladnokrvnjak i posavac među konjima, te simentalac i šaroleta među govedima. Život je dobar, bave se stočarstvom, pretežno nešto poljoprivrede, idemo nešto puno naroda, ali isto puno socijale i pomoći i tako da ne rade baš neki veliki poslova, ali stočarstvo Bogom dato. Može li se živjeti od konjogojstva ovdje u Hrvatskoj? Može, to je jedino poticaj, drže to i govedarstvo i konjarstvo i sve to, super. To je pun pogodak. Ovi vrijedni ljudi na svom primjeru pokazuju da se od stočarstva može živjeti. Dok se stanovništvo Slavonije masovno seli u velike gradove Europe, ovi ljudi ostaju i svojim rukama stvaraju dobra za život. Godina unatrag jedno 7-8 godina, neki 40.000 eura smo uložili i mislim da svi imaju ljudi pravo koji ja i mogu očekivat dobro ždrebe i ja sam tu na tom tragu da bi pomogao ljudima da dođu do nečeg boljeg. Svoju šansu vide u otvaranju granice i sa susjednom Bosnom na koju su oduvijek bili geografski naslonjeni. Kažu da za kvalitet grla mogu svakom garantovati jer se radi o čistokrvnim grlima koji su godinama opstajali na pašnjacima prostrane Slavonije.